Veliki požar zahvatio je u poslijepodnevnim časovima odlagalište drvne sječke u krugu Banjalučkog Incela. Vatrogasci se već više od 4 sata bore sa vatrenom stihijom, čije gašenje otežava jak vjetar. Na mjestu događaja je naš Mladen Vujnović. Mladene, kakva je trenutno situacija? Nada, od 16 časova od kada smo mi ovdje na terenu, osim brojnosti vatrogasaca i vatrogasnih vozila, ništa se nije promijenilo. Kakva je trenutno situacija u borbi sa vatrenom stihijom i vatrogascima, vidjet ćemo, reći će nam komandir vatrogasne jedinice, gospodin Mladen Čučun. Gospodine Čučun, evo, od već više od 4 sata ste na terenu, što se prema? Pa oko 3 sata, tačno oko 4:30 smo izašli na lice mjesta po prvoj dojavi da gori skladište otpadnog materijala, odnosno piljevine i otpadnog drveta u krugu fabrike Incel. Po dolasku na lice mjesta preduzeli su odmah mjere akcije gašenja požara, imajući u vidu da je prijetlo bilo nekih motornih vozila koje su uspjele se izvući sa požarišta. Trenutno na licu mjesta je 7 vatrogasnih vozila, 17 vatrogasaca, i ono što trebamo posebno naglasiti, ne radi se o požar na odlagalištu drvne sječke koji koristi jako toplana grada Banja Luka, već na odlagalištu privatnog preduzeća. A ipak odlagalište drvne sječke koji koristi jako toplana je prilično blizu, važno je reći da nema ugroženih građana njihovih domaćinstava. Za sada ništa, nema ugroženih objekata, ni kuća privatnih fizičkih lica, kao ni odlagališta koje koristi jako toplana. Ono što, kao i što vaši gledalci mogu da vide, otežava gašenje požara i jak vjetar koji duva. Evo, u ovom momentu je nešto slabiji, ali cijelu noć na terenu će se morati ostati da se požar stavi pod kontrolu. Evo, kakve su prognoze zapravo za vas vatrogasce, ne ohrabruju ni najave meteorologa? Pa dobro, imamo najavu da će vjetar duvati cijelu noć, ali mi smo opremljeni najsavremeniju tehniku, kao možete vidjeti, vozila se u kontinuitetu, mijenjaju, doturaju vodu, dostavljaju vodu na lice mjesta, tako da ako dođe do umora vatrogasaca, kompletna brigada je u pripravnosti, mi ćemo zamijeniti smjenu, glavno stanje je za sada pod kontrolom. Hvala vam. Evo, kao što možete vidjeti, jak vjetar duva, mi smo tu od 16 časova, ostavimo i dalje, naravno, više u narednim informativnim emisijama. Toliko, Nado. Hvala, Mladene. Bio je to Mladen Vujnović, a situaciju ćemo svakako pratiti i tokom večeri.